Господь вас четыре ветра, церква собере света, оживи Божий храм. Христе есть слава, Дух Божий снага, Мария, Мати, а небо дом. Какое добро, какое легко заедно бити у дому Твоем. У имя Отца и Сина и Духа Святого, милост Господна нашего Иса Христа, любовь Бога Отца и заедништво Святого Духа со свима вама. Kako je lijepo i kako je dobro biti u domu Tvome, Gospodine. Evo da proslavimo Gospodina, a da bismo to učinili na početku, mi se zamolimo ga da nam oprosti naše grijehe, pogreške i sva ona nedjela koja smo učinili. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješih vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propostom. Moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vas za djevicu, sve anđele i svete i vas, braća, da se molite za me, Gospodinu Bogu. Smila nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Slava Bogu na visini i na zemlji mir ljudima dobre volje. Hvalimo te. Blagoslivljamo te, klanjamo ti se, slavimo te, zahvaljujemo ti radi velike slave tvoje. Gospodine Bože, Kralju nebeski, Bože Oče svemogući, Gospodine Sine jedinorođeni Isuse Kriste, Gospodine Bože, Jaganče Boži Sine Oče, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Koji oduzimaš grijehe svijeta, primi našu molitvu. Koji sjedi s desne Ocu, smiluj nam se. Jer ti si jedini svet, ti si jedini Gospodin, ti si jedini svevišnji Isuse Kriste, sa Svetim Duhom u slavi Boga Oca. Pomolimo se. Bože, ti zalutalima pokazuješ svjetlo istine, da se na pravi put vrate, daj svim kršćanima da odbace što je kršćanstvo nedostojno, a traže što mu priliči. Po Gospodinu našemu Isu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kralju jedinstvu Duha Svetoga, Bog, po sve vijeke vjekova. Amen. Čitanje knjige proroka Amosa.
U one dane, Amasija svećenik Betelski reče Amosu, odlazi vidi oče, bježi u zemlju Judinu, ondje jedi kruh i ondje prorokuj. Ali u Betelu da više nisi prorokovao, jer ovo je kraljevsko svetište, kraljevski hram. Amos odgovori Amasiji, nisam ja prorok ni proročki sin, nego stočar i gajitelj divljih smokava. Ali Gospodin me uze od stada i Gospodin mi reče, idi, prorokuj mojemu narodu Izraelu. Riječ Gospodnja. Pokaži nam, Gospodine, milosrđe svoje i daj nam svoje spasenje. Pokaži nam, Gospodine, milosrđe svoje i daj nam svoje spasenje. Da poslušam što mi to Gospodin govori. Gospodin obećava mir narodu svomu, vjernima svojim. Zaista, blizu je njegovo spasenje onima koji ga se boje i slava će njegova prebivati u zemlji našoj. Pokaži mi, Gospodine, milosrđe svoje i daj nam svoje spasenje. Ljubav će se i vjerno sastati, pravda i mir zagrliti. Vjernost će nicati zemlje, pravda će gledat s nebesa. Pokaži mi, Gospodine, milosrđe svoje i daj nam svoje spasenje. Gospodin će dati sreću i zemlja naša urod svoj. Pravda će stupati pred njim, a mir tragom stopa njegovih. Pokaži mi, Gospodine, milosrđe svoje i daj nam svoje spasenje. Čitanje poslanice svetoga Pavla apostola Efežanima. Blagoslovljen Bog i Otac Gospodina našega Isusa Krista, On koji nas blagoslovi svakim blagoslovom duhovnim u nebesima u Kristu. Tako u njemu nas sebi izabra prije postanka svijeta, da budemo sveti i bez mane pred njim. U ljubavi nas predodredi za posinstvo, za sebe po Isusu Kristu, dobrohotnošću svoje volje, na hvalu slave svoje milosti. Njome nas zamilova u ljubljenome, u kome, njegovom krvlju, imamo otkupljenje, otpuštenje prijestupa po bogatstvu njegove milosti. Nju preobilno u nas uli, zajedno sa svom mudrošću i razumijevanjem, obznanivši nam o tajstvo svoje volje, po dobrohotnom naumu svojem, što ga prije u njemu zasnova, da se provede punina vremena, uglaviti u Kristu sve, na nebesima i na zemlji. U njemu, u kome i nama, predodređenima po naumu onoga koji sve izvodi po odluci svoje volje, u dio pade da budemo na hvalu slave njegove, mi koji smo se već prije nadali u Kristu. U njemu ste i vi, pošto ste čuli riječ istine, evanđelje spasenje svoga, u njemu ste, prigrlivši vjeru, opečaćeni duhom obećanim, svetim, koji je zalog naše baštine, otkupljenja, posvojenja, na hvalu, slave njegove. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Aleluja, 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 aleluja. Otac Gospodina našega Isusa Krista prosvjetlio nam oči srca,
te upoznamo koje li nade u pozivu našemu. Aleluja, aleluja, aleluja. Gospodin s vama. Čitanje Svetoga Evanđelja po Marku. U ono vrijeme dozva Isus dvanaestoricu, te ih poče slati dva po dva, dajući im vlast nad nečistim dusima. I zapovjedi im da na put ne nose ništa osim štapa, ni kruha, ni torbe, ni novaca u pojasu, nego da nose samo sandale i da ne oblače dviju haljina. I govoreše im, kada uđete gdje u kuću, u njoj ostanite dok ne odete odande. Ako vas gdje ne prime, te vas ne poslušaju, iziđite odande i otresite prah ispod svojih nogu njima za svjedočanstvo. Otišavši, propovjedali su obraćenje, izgonili mnoge zloduhe i mnoge su nemoćnike mazali uljem i oni su ozdravljali. Riječ Gospodnja, slava tebi, Kriste. Prije nego idemo negdje na putovanje, evo u zadnje dvije godine nešto malo manje putujemo, ali kad nekud idemo, onda ja mislim da ono što nam nekako možda i stvara najveći stres je upravo pakiranje, koferi. Što sa sobom ponijeti, što u kofer točno staviti, pogotovo ako čovjek ide na avion pa je onda limitiran nekako sa ona 23 kilograma ili onaj manji kofer još manje. I onda čovjek nekako bira, probire ono što će mu u stvari trebati. I znamo sami iz iskustva da često puta sami sebe preračunamo pa nekako mislimo treba će mi ovo, treba će mi ono, pa natrpamo tu torbu, taj kofer, a onda čovjek na kraju krajeva određene stvari koje je spremio nikada uopće ne koristi, niti mu ne trebaju. Evo nešto slično se zna dogoditi i u našem životu kada evo, u svojim kućama i namo gdje živimo. Počnemo isto tako kupovati, skupljati na neki način ono što čovjek nekada kupi, pa nekada niti kroz cijeli svoj život uopće ne primi u ruke ili tu stvar ne koristi. I onda nekako gomilamo stvari koje nikada nismo ni nosili, ni koristili i negdje tamo stoje, a evo čovjek je nekako i potrošio novce i onda nekako samo skupljamo ko nekakvi hrci, punimo taj naš brlog sa puno nepotrebnih stvari. Vidimo danas u ovom evanđelju kada Isus šalje učenike apostole da propovijedaju evanđelje, da sad propovijedaju ono što ih je on poučio, da šire tu radosnu vijest, šalje ih dvojicu po dvojicu i kaže da na put ne nose ništa drugo osim sandala i da imaju štap za hodanje. Kaže sve ostalo, ono što će im na putu trebati, će im Bog providjeti. Već u onom trenutku kada će im nešto biti potrebno, to će biti u Božoj providnosti, a ne da oni nekako svojim snagama, nekakvim svojim sposobnostima probaju priskrbiti, priuštiti. Jer evo zašto? Zato jer bi im nekako te druge stvari mogle biti samo smetnja. Ili ih možda ne bi nikada koristili, a potrošili bi određenu energiju i ko zna što samo da bi nešto priskrbili, nešto tome, a onda bi zaboravili činiti ono što je doista potrebno, ono u stvari što ih je Isus poslao. Evo, sama riječ apostol na grčkom je znati biti poslan. Evo, Gospodin ih šalje da tu radost, njegovu osobnost, radosnu vijest, to je sam Isus, da pronose dalje drugim narodima, da pronosi drugim ljudima i kao što ovdje piše, propovjedali su
obraćenje, da se ljudi obrate, usput bi ozdravljali bolesne, pomazivali one koji su bolesni, a oni bi ozdravljali. Evo, štap i sandale. Zašto štap i sandale? Ovo je jedan simbol, jedna analogija koja nam govori da idemo uvijek prema naprijed. Štap se koristi za hodanje, sandale na nogama da bi mogli hodati. Evo, govori to da budemo na tom svom putu, u toj svojoj zadaći, da budemo ustrajni, da ne prestanemo hodati. Ovdje Isus odmah poručuje njima da se ne bi iznenadili, da su sad oni ili nešto privilegirani ili nešto, da će svugdje uspjeti, da će ih svi prihvatiti. Ne. Kaže, bit će i neuspjeha. Bit će tamo i onih koji vas neće slušati. I zato kaže, otresite prašinu da bude na spomen. Bit će onih koji to neće zanimati. Znači, ne jamči uspjeh, nije sad toliko, nisu oni zato što idu u ime Kristovo da su privilegirani pa da će svi slušati. Ne, uvijek svi u svojoj slobodi odlučuju. I evo, štap i sandale Isus ovdje koristi kao jedan simbol. I onda kada možda vas neće slušati, kada misliš da nisi uspio, da je neuspjeh, nemoj zaboraviti poslije, onda nastaviti hodati. Evo, sandale i štap, poziv da čovjek bude ustrajan u svome hodu, odnosno u tom poslanju da navještamo Gospodina. Ovo sve možemo jako lijepo povezati sa prorokom Amosom. Evo, govorio sam prošli tjedan da smo svi mi proroci. Upravo po krštenju, kada nekoga krstimo, onda dobiva tri službe. Jedna je svećenička, jedna je kraljevska i jedna je proročka. Evo, svi smo mi proroci. I sad vidimo danas iz ove knjige proroka Amosa, gdje Amos kaže, nisam ja prorok, niti sam proročki sin, nego sam stočar i gajitelj divljih smokava. Ali Gospodin me uze od stada i Gospodin me reče, idi prorokuj. Vjerujem da bi netko i od nas isto tako mogao poput Amosa reći, ne pripadam ja nikakvoj svećeničkoj obitelji, nikakvoj proročkoj obitelji, nije mi djeda ili otac bio prorok, nisam ja taj koji je nekako evo pozvan ili predodređen ili pak možda školovan da drugima prorokuje. Ovo isto kaže i Amos, nisam ja iz proročke obitelji, ja sam samo nekakav stočar, gajitelj divlji smokava, ono kao želi reći, to se mene ne tiče, ja sam običan čovjek, nisam niti dostojan izvršiti ovu službu, ovu proročku službu. Tako bi mi mogli reći. Nisam teolog, nisam išao u školu za svećenika, nisam teološki obrazovan, nisam svećenik, nisam išao u bogoslovio, nisam vjeroučitelj. Ja sam običan čovjek, ja sam ili nekakav doktor, ili učitelj, profesor, sestra, bilo koji drugi zanat, ali ja nisam prorok. Ali mi smo svi, upravo po tome što smo kršteni i proroci, pozvani na proročku službu. I Amos ovdje govori, ja sam samo običan čovjek, nisam prorok, ali Gospodin Bog ga je učinio prorokom. Što treba prorok raditi? A svi, evo, govorim to, imamo po krštenju tu zadaću. Prorok ima zadaću prije svega širiti i navještivati Božju riječ drugima. I ono što proroke uvijek nekako krasi je to da se uvijek borili protiv nepravde ili da barem ukazuju na nepravdu. A vidimo da na nas sve više i više nepravde ima i da pokušamo nepravdu ispraviti. Isto tako, da se zauzmemo za one koji su potlačeni, oni koji su na marginama, na rubu. Neka nam jezik, naš govor, uvijek bude vjernički. Da se u našem govoru, kada s nekim pričam, kada s nekim razgovaram, kada se s nekim družim,
bilo da to na odmoru, bilo da je to negdje kada ljetujem, zimujem, da naš govor uvijek u sebi ima vjerničke elemente, da se ne sramim izraziti svoju vjeru, da ne skrivam ono što vjerujem. Evo, i to su te male geste kojima smo mi proroci, koji na taj način drugima prenosimo radosnu vijest, navještamo Krista. Evo, kao što nam Petar kaže, budi uvijek spreman objasniti razlog nade i vjere koje imaš u sebi. Zašto vjeruješ? Da kada te netko pita, da mu znaš reći par razloga zašto si vjernik, zašto uopće ideš na misu, zašto ideš u crkvu. Naravno da to ne mora sad biti nekakav teološki odgovor poput Tome Akvinskog ili Ivana Pavla II. Ili Svetog Pavla, da netko ostane zaprepašten, ali da svatko od nas može, kao što Petar kaže, u bilo kojem trenutku pronaći razlog nade i razlog vjere, zašto vjeruje, zašto se nada, zašto je povjerovao Kristu, da imamo svoj odgovor zašto sam ja vjernik i zašto vjerujem i idem na misu, zašto služim Gospodinu. Evo, to su sve nekako male sitnice kojima smo mi proroci, jer imamo tu proročku službu, a to je ono što možemo onda učiniti. Ili nekakva mala gesta, poput kada je čovjek negdje vani u restoranu ili na javnom mjestu, kada se prikriži, kada izmoli molitvu, blagoslovnu molitvu za obrok, kada se ne sramiš to što si vjernik. Evo, neki radite u uredima gdje ima muslimana. Neki od njih, oni koji su vjernici, njih ne priječi da kad imaju molitvu, da se idu klanjati, da se okrenu prema istoku, da stave i da stepih i da se klanjaju. Ne skrivaju svoju vjeru. Tako ni mi ne bi trebali te geste svoje vjere, blagoslov i molitvu, ne bi trebali izostaviti. Evo, upravo je i to jedno prorokovanje i svjedočanstvo i prenošenje radosne vijesti. Isto tako, naravno, moramo znati i biti spremni da proročka služba će uvijek u nečijim očima izazivati to da ne budemo popularni. Bit ćemo nepopularni. Bit ćemo one koje možda će neko i zamrziti i progoniti i koje će možda, evo, svakakve riječi koristiti protiv nas i uvrede. I na to moramo biti kao proroci spremni. Evo, nijedan prorok nije bio nešto previše dobrodošao i popularan, ali su, evo, ukazivali na ono Božje, ukazivali su na nepravdu, ukazivali su na one koji su izgubili svoja prava, koji su bili potlačeni. Evo, upravo svi oni su, neki su i bili i ubijeni zbog toga. Jer evo, istina, znamo kako kad čovjek navješta istinu, kako nekima to doista i smeta. A sve je to moguće samo onda kada smo u molitvi. Ako nema molitve, onda čovjek ne može niti tu svoju proročku službu obavljati, jer bez molitve počinjemo onda propovijedati neku svoju pamet, počinjemo propovijedati sebe. Samo u molitvi možemo biti dosljedni i možemo doista biti povezani s Gospodinom. Evo, daj Bože da tu službu koju je svako od nas primio na krštenju, između ostalog i ona svećenička i kraljestvo, ali da ova proročka doista živi u nama, da evo možemo navještati i širiti ono što nam je Gospodin zapovjedio. Amen. Možemo ustati i ispovjedit ćemo sada svoju vjeru. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedino rođenoga Sina Božjega, rođen od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena, nestvorena, istobitno s Ocem, po kome je sve stvoreno, koji radi nas ljudi i radi našega spasenja, sišao s nebesa i otjelovio se po Duhu Svetom,
od Marije Djevice i postao čovjekom. Raspet također za nas pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan. I uskrsno treći dan po Svetom Pismu i uzaša na nebo, sjedi s desne Otcu. I opet će doći u slavi sujiti žive i mrtve i njegovu kraljestvu neće biti kraja. I od Duha Svetoga, Gospodina i Životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima, u jednu svetu katoličku apostolsku crkvu, ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha, iščekujemo skrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Duhom Svetim sabrani na slavlje Kristova otajstva otkupljenja uputimo Otcu svoje prošnje. Molimo ga zajedno i recimo, pogledaj nas, Gospodine, i smiluj nam se. Pogledaj nas, Gospodine, i smiluj nam se. Za crkvu raširenu po svem svijetu, da nepodijeljena srca prione uz evanđeosku poruku Tvoga Sina, molimo Te. Pogledaj nas, Gospodine, i smiluj nam se. Za pastire crkve, da ne malaksaju i ne posustanu u navještanju Tvoje spasenske riječi, molimo Te. Pogledaj, Gospodine, i smiluj nam se. Za sve kršćane, da ih obdariš odvažnošću na putu zbližavanja i uspostave jedinstva, molimo Te. Pogledaj, Gospodine, i smiluj nam se. Za ljude cijeloga svijeta, da ih oslobodiš želje za sebičnim gomilanjem materijalnih dobara, te ih obdariš brigom za opće dobro, molimo Te. Pogledaj nas, Gospodine, i smiluj nam se. Za ovu Tvoju obitelj, da radosno živi dar slobode djece Božje, iščekujući novo nebo i novu zemlju, molimo Te. Pogledaj nas, Gospodine, i smiluj nam se. Za našu pokojnu braću i sestre, da ih privedeš k slavi uskrsnuća kojoj su se za života nadali, molimo Te. Pogledaj nas, Gospodine, i smiluj nam se. Nebeski Oče, primi ponizne molitve svoje crkve i pomozi nam da trajno hodimo putem kojim nas je poveo Tvoj Sin Isus Krist, koji s Tobom i Duhom Svetim živi i kraljuje Bog po sve vijeke vjekova. Tisuću zrnaca skupa, kruhu istome stupa, da jedan bude dar, kamenom ljeven, plamenom pečen, ljubavlju slađen za sveti stol. Svi ćemo s njime u Tvoje ime uzići, Bože, na svetotar. Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu, Otcu svemogućemu. Primio Gospodin žrtvu iz tvojih ruku na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svojoj svetici.
Gospodine, pogledaj darove crkve moliteljice, da po pričesti napredujemo u svetosti života, po Kristu Gospodinu našem. Amen. Gospodin s vama i s duhom tvojim, gore srca, imamo kod Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vas da i svagdje zahvaljujemo tebi. Gospodine sveti oče, svemogući vječni i Bože, po Kristu našem Gospodinu, i sa milosti prema ljudskoj bjedi, on se rodio od djevice, trpljenjem na križu izbavio nas vječne smrti, uskrsnućem od mrtvih darovao nam vječni život. I stoga s anđelima i arkanđelima, s prijestoljima i gospodstvima i sa svom nebeskom vojskom pjesmu Tvoje slave pjevamo bez prestanka. Svet, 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 Gospodin Bog Sabaot, puna su nebesa i zemlja Tvoje slave. Hosana, hosana, hosana u visini. Blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje. Hosana, hosana, hosana u visini. U istinu, sveci Gospodine, izvore svake svetosti, tebe zato molimo, rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kaleš, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere, Tvoju smrt, Gospodine, navještamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao
da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere ujedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, u savršoj ljubavi, zajedno s papom našim Franjom i biskupom našim Kozbijem i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća. Svi koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnog života s blažnom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blažnim apostolima i svima svetima, koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu Ocu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Amen. Spasnostnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvojega milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam svoj ostavljam, mir vam svoj daje. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, da daruj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir Gospodnji bio vazda sa svima vama. Pružite taj mir jedni drugima. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, daruj nam mir. Evo jaganca Božjega, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu.
Gospodine, nisam dostojan da uđeš pod krov moj, nego samo reci riječi i ozdravit će dušu. Tijelo Kristovo.
Dušo Kristova, ovo spasenje krvi Kristova, pojme, vodo ispersio Kristovi, opere me, muko Kristova, okrijepi me, odobri Isuse razmišljenje, među rane svoje sakrine, ne dopuđa se u njegu, opere, od neprijatelja zlobnoga branjenja, na času smrti moje zamljenje, izapovijedi mi da dođem k tebi, da te sa svetima tvojim hvalim i slavim u vijeke vijekova. Amen. Ko jede moje tijelo i pije moju krv, u meni ostaje, a u njemu govori Gospodin. Pomolimo se. Gospodine, primili smo tvoje darove, daj da svakim slavljenjem tvoga otajstva napredujemo u svetosti života, po Kristu Gospodinu našem. Amen. Ovog tjedna, ovog svijeta, u vječnosti ispratili smo Nevenku Miloš, uključimo pokojnu Nevenku u svoje molitve. Ovaj tjedan isto tako, evo nakon dugo vremena, nakon praktički godinu i pol, imat ćemo prvo vjenčanje, tako da evo stavimo i naše mladence u svoje molitve, Andrewa i Petru, evo da tu ljubav koju su prepoznali i dali jedan drugome, da ju sačuvaju zajedno do svoje smrti. Raspored misa kroz ovaj tjedan, utorak i četvrtak na večer u 6.30, srijeda i petak je misa 10 sati ujutro i isto tako imat ćemo misu i sutra na večer u ponedjeljak u 6.30. Za sljedeći tjedan na rasporedu je plavi sektor, a možda nešto su najavili, možda se i opet pravila promijene, ne trebali bi vrlo vjerojatno tjedan dana ranije uči u step 3, tako da evo pratite našu Facebook stranicu za novi update ako se dogodi sljedeće, vrlo vjerojatno sljedeće subote je moguće da se opet nešto promijene, ali evo više ćemo znati kroz ovaj tjedan što će se točno dogoditi. Evo, Father Bela je ovdje s nama, stigao je u utorak. Njega dobro poznajete, već je u više navrata bio ovdje s vama, pomagao Fader Marijanu. Evo, želimo mu dobrodošlicu da se ovdje među nama lijepo osjeća. On će mene zamijeniti, evo, sada kada idem na godišnji odmor, pa evo, sljedećih mjesec dana i koji tjedan bit će ovdje s vama dok se ja ne vratim. Ja u subotu idem za Hrvatsku, evo. Nadam se da će biti sve dobro, pa onda vidimo se tamo negdje malo prije rujna mjeseca. Što se tiče live streama i prijenosa mise, evo, tamo gdje ulovim signal, gdje će biti dovoljno interneta, evo, probat ću staviti, pa onda moći ćete pratiti
iz Hrvatske, iz moje rodne Župe ili već pak gdje se budem nalazio. Neće biti sigurno svaki dan, evo, tamo gdje će biti mogućnosti, bit će onda i live stream, evo možda jedna mala pauza, pa onda redovno ćemo nastaviti dalje opet u septembru. I ako, evo, ko želi na vrijeme znati, onda može onaj subscribe stisnuti i onaj notification bell, tako da YouTube javi kada će biti live stream. Na sve vas zazivam Božji blagoslov. Gospodin s vama i s duhom tvojim, blagoslovi vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru, Bogu hvala. Lijepa si, lijepa, Djevo Marijo, tebe vijek časti, rajska družina, anđeli lijepo pjevaju, tebi čast vijekom da. Yeah.